Hello everyone, Pozdrav svima. My name is Marko Morić and I will be your English teacher today. Ja se zovem Marko Morić i ja ću biti vaš učitelj engleskog jezika danas. Naziv današnje lekcije je In the Playground, na igralištu. Da vidimo što ćemo to danas naučiti. Na početku ćemo naučiti nazive za neke radnje koje možemo raditi na igralištu. Zatim ćete pokazati razumijevanje slušanja, tako da ćete prepoznati točnu sličicu. A zatim ćete predstaviti i sami za sebe što sve možete raditi na igralištu prema slikovnom predlošku kojeg ćete naravno napraviti sami. Prije nego krenemo raditi, idemo vidjeti koji nam sve pribor treba. For today's lesson, you need notebook, pencil, eraser, sharpener, colored pencils, mobile phone or a tablet. Kada sve pripremite, možemo krenuti s radom. What's this? Što nam je ovo na slici? This is a playground. Ovo je igralište. Listen. Playground. Igralište. What can we do in the playground? Što sve možemo raditi na igralištu? Listen carefully. Poslušajte pažljivo. Run. Trkati. Jump. Skakati. Laugh. Smijati se. Play. Igrati se. Ride a bike. Voziti biciklu. Fly a kite. Puštati zmaja. Sada ćete poslušati još jedan put, ali ovaj put poslušajte i ponovite. Listen and repeat. Run. Jump. Laugh. Play. Ride a bike. Fly a kite. Idemo poslušati još jedan put. But this time, listen and point. Ali ovaj put poslušajte i pokažite. Run. Jump. Laugh. Play. Ride a bike. Fly a kite. Well done. Prije nego krenemo malo vježbati, idemo se prisjetiti još jednom koje smo sve radnje imali na prethodnoj slici. Listen and repeat. Poslušajte i ponovite još jednom. Run. Jump. Laugh. Play. Ride a bike. Fly a kite. Well done.
Bili ste super. Now, let's play a little game. Idemo sada odigrati jednu igricu. Vjerujem da ste zapamtili sve sličice koje ste prethodno vidjeli. Ali ovdje jedna nedostaje. What's missing? Say. Recite, što nedostaje? Nedostaje jump. Skakati. Ovdje također nešto nedostaje. Idemo vidjeti. What's missing? Što nedostaje? Say. Recite. Nedostaje ride a bike. Ovdje nam opet nešto nedostaje. What's missing now? Što nedostaje sada? Say. Recite. Nedostaje play. Igrati se. What's missing now? A što nam nedostaje sada? Say. Ovaj put je nedostajao laugh. Smijati se. And this time, a ovaj put, what's missing? Što ovaj put nedostaje? Say. Fly a kite. Nedostaje fly a kite. Puštati zmaja. And what is missing this time? A što nedostaje ovaj put? Say. Recite. Nedostaje run. Trčati. Bili ste odlični. Well done. And now, it's your turn. Sada je na vama red. Pokušajte svaki put kada se pojavi sličica, pokazati i reći radnju koja je na sličici. Point and say. Siguran sam da niste imali problema s ovim zadatkom. Well done! Bravo! Kao i sva djeca, Mary se obožava igrati na igralištu. Mi ćemo ju pitati, Mary, what can you do in the playground? Mary, što ti možeš raditi na igralištu? Listen carefully. Poslušajte pažljivo što će nam Mary reći. I can jump, laugh, and fly a kite. Mary nam je rekla, I can jump, laugh, and fly a kite. Ja mogu skakati, smijati se i puštati zmaja. Listen. Poslušajte. I can jump, laugh and fly a kite. Ovaj put listen and repeat. Poslušajte i ponovite. I can jump, laugh and fly a kite. Well done. Isto kao i Mary, i Tom obožava biti na igralištu i igrati se.
I njega ćemo naravno pitati: Tom, what can you do in the playground? Tom, što ti možeš raditi na igralištu? Listen carefully. I can run, play, and ride a bike. Tom nam je rekao: I can run, play, and ride a bike. Ja mogu trčati, igrati se i voziti biciklu. Listen. I can run, play, and ride a bike. Ovaj put poslušajte i ponovite. Listen and repeat. I can run, play, and ride a bike. Well done. And now it's time for another game. A sada je vrijeme za još jednu igricu. Ovu ćete igrati na svojim mobitelima ili tabletima. Trebate upisati poveznicu sa ekrana u internet pretraživače. Tu vam naravno može neko pomoći. A možete iskenirati kod sa ekrana. I jedno i drugo vas vodi na igricu u kojoj ćete vidjeti sve sličice koje ste vidjeli danas. A trebate ih povezati sa zvučnim zapisom i riječi. Igricu možete igrati koliko god želite puta. Ovdje možete zaustaviti vrijeme, a ja ću vas čekati kad ste spremni da nastavimo dalje. Vrijeme je za zadatak. Treba će vam sav pribor za crtanje kojeg ste pripremili na početku. U bilježnice ćete nacrtati igralište, playground. Može izgledati ovako, a može izgledati kako god ga vi znate nacrtati. U svoje igralište ćete nacrtati bar tri radnje koje ste danas vidjeli, a da vi možete raditi na igralištu. Tri, a možete i više, ali ne manje od tri. Zatim ćete mi odgovoriti na pitanje: What can you do in the playground? Što vi možete raditi na igralištu? Sjetite se kako su to napravili Tom i Mary. Na primjer, ako nacrtate da možete trčati, skakati i smijati se, reći ćete: I can run, jump and laugh. Sjetimo se rečenicu početi sa I can. Ja mogu. Crtež ćete slikati, a govor snimiti i poslati učiteljici ili učitelju na pregled. Ovdje možete zaustaviti vrijeme, pa ćemo skupa provjeriti kako vam je išlo kad budete gotovi. Vjerujem da niste imali problema s ovim zadatkom, ali idemo ipak skupa provjeriti jeste li se sjetili svega što je trebalo napraviti. Prvo, jeste li nacrtali igralište? Jeste li nacrtali bar tri radnje koje možete raditi na igralištu? Jeste li odgovorili na pitanje i rekli bar tri radnje koje možete raditi? Jeste li se sjetili svaku rečenicu početi sa I can? I naravno, vjerujem da ste se trudili pravilno izgovoriti rečenice. To bi nam bilo sve za danas. Vidimo se sljedeći put. See you next time. Goodbye.